O vjeri nikada dosta. Ne boj se, samo vjeruj, kaže Isus iz Nazareta. Tko naime ne vjeruje, on se boji. Ili drugačije. Bojazan i strah je znak nevjere. Vjerovati znači očekivati dobro, vjerovati o dobro, ići činiti dobro i biti siguran da ćeš uspjeti. A strah znači da ti vjeruješ da je zlo jače od dobra, da je mrak jači od svjetla, da je bolest jača od zdravlja, da je smrt jača od života. I to je zlo koje ti sebi činiš, ti sebe time ubijaš. Jedino što ti trebaš činiti, a to je vjerovati da će biti dobro. Strah kad te obuzme, depresija kad te potpuno nadvlada, onda kad pobjedi u tebi suicid pa se želiš ubiti, to je samo znak, ne vjeruješ u dobro. Onda trebaš barem pogledati svoje ruke i nokte i reći, gle, oni su dobri. Onda pogledaj barem ogledalo svoje lice i reci, gle, dobro je to. Onda govori i slušaj svoj glas i reci, pa dobro govorim. Onda malo razmišljaj i reci, gle, ja pametno razmišljam. I vidjet ćeš već će dobrota obuzeti tebe i već ćeš iz depresije prijeći u zdravlje. Tako je malo potrebno da budeš zdrav i tako je malo potrebno da budeš uspješan. Tako je malo potrebno da budeš sretan. I zašto to ne činimo? Jedino što ne treba i ne smijemo činiti, to je zlo. Jer zlo razara sve što je dobro. A samo ono što je dobro, to je život. I to te uzdržava i to te čini sretnim. Za dobrim treba ići, dobrim težiti, dobro misliti. Večeras prestani govoriti negativno. Nemoj misliti koje su te negativne vijesti došli iz medija, jer ćeš se uništiti. Nemoj čitati nikakvu negativnu rečenicu i stranice iz knjiga, novina i bilo čega. Ne slušaj što govore tvoji prijatelji i kolege ako negativno govore. A slušaj uvijek ono kad ti govore dobro. Čitaj ono što u tebi probuđuje uspjeh. Radi ono što ti daje ponos da ćeš uspjeti. Misli samo na to da ćeš uvijek pobijediti, jer nikad ne može mrak pobijediti svjetlo. Svjetlo je najjače. A ti si svjetlo svijeta. Budi hrabar.